Evo ga, dobro večer još jednom na ovom našem zapravo zadnjem druženju vezano na našu temu oko performansa kao umjetničkog čina i u biti političkog aktivizma koji zna zapravo ovu formu umjetnosti iskoristiti, da tako kažemo, za svoje potrebe. Iako već smo govorili o tome koliko je nezahvalno u biti povlačiti tu nekakvu čvrstu liniju između politike i umjetnosti, odnosno da je danas potpuno neumjesno i nerealno govoriti o tome kako je umjetnost potpuno spontana, nezavisna od nekih širih društvenih i političkih kretanja, odnosno da ju možemo ili trebamo promatrati van bilo kakvog konteksta. To je jednostavno nemoguće, kao što je to nemoguće i u osnovnim nekim drugim poljima, kao što je ekonomija ili, na primjer, samo zdravstvo. Oni jesu zavisni od društva, društvenih potreba i od samih politika koje onda trebaju implementirati određene, da tako kažem, sadržaje. Do jedne razine čak i neki legitimitet u određenim poljima je i pronošen kroz službene javne politike. Mi smo, ja mislim, već pokazali koja je osnovna razlika, radili smo dosta na tome, između performansa kao umjetničkog dijela, što su ti elementi koji su potrebni da bi se postigao umjetnički performans i što zapravo gledamo kroz prizmu aktivizma radi čistog aktivizma, gdje aktivizam postaje jednim dijelom jedan oblik profesionalnog ponašanja, pa imamo cijeli jedan segment profesionalnih aktivista koji možda duboko intimno i nemaju određene ideje, niti žive s njima, ali su spremne za određenu naknadu, dakle bilo da je to ustupljivanje nekakvih ustupaka, usluga ili na kraju krajeva nečega što je vezano uz materijalnu korist, dakle profesionalno odrađivati aktivizam koji im ta nekakva treća strana na neki način nadomjesti za tu uslugu koju oni nude. Politički aktivizam, njemu ćemo se posvetiti danas nešto više, gdje ćemo vidjeti da u ovom najsuvremenijem razdoblju hrvatske povijesti, odnosno više sadašnjosti, također imamo na djelu jedan oblik političkog aktivizma i u biti kao glavni okvir ćemo uzeti dvije javne osobe, gdje se jedna, da tako kažemo, i politički definirala u biti kao doslovce dvorski umjetnik, jel, koji je i prema profesiji umjetnik, dok je ova druga javna ličnost u biti, da tako kažemo, politički stasala upravo na političkom aktivizmu i danas se bavi profesionalnom politikom, dok je u svojim počecima, dakle, se bavio tim jednim oblikom civilnog aktivizma, odnosno društvenog aktivizma, koji je polako prerastao, naravno, u politički aktivizam i ne bi li doveo, na kraju krajeva, do osvajanja vlasti u samom Zagrebu. Naravno, konkretno riječ je o Tomislavu Tomaševiću. Međutim, idemo se mi vratiti na cijeli onaj splet umjetnika, jedan velik dio njih smo spomenuli, koji prije svega, dakle, žele performans na neki način zaustaviti u toj domeni umjetnosti, gdje oni, da tako kažemo, šalju snažne društvene poruke, kritiziraju postojeće političke sustave, ali u biti, to bismo mogli možda i tako i nazvati, nikada ne prelaze tu granicu dobrog ukusa. Dakle, ipak se primarno uvijek zadržavaju u tom umjetničkom aspektu, gdje se kao galamđije i glasne društvene komentatore, kritičare, političke aktiviste. Dakle, neće se nikada naći ni na kojoj listi za bilo kakve funkcije, jel, bilo, ako govorimo o SFRJ, još bilo, dakle, na nekakvim listama komitetskim, jel, ili
nakon 90-ih na nekim listama političkih stranaka, oni će se zapravo čvrsto držati te umjetničke domene, kažem, iako će ta kritika određenih društvenih poredaka biti vrlo jasna i eksplicitna. Jednim dijelom svoj profesionalni život zadržavati će u okvirima striktno strukovnih udruženja, gdje će možda ponekad biti i ravnatelji određenih galerija. Međutim, to čak neće biti ove formalne galerije u sustavu, dakle institucije države ili grada, već će biti zaista galerije pod patronatom, dakle tih umjetničkih udruženja. Što bi reklo da će imati određenu nezavisnost upravo u tom segmentu u svom djelovanju, jer nisu ovisni o javnim politikama, odnosno o javnome novcu. Ono što ovdje također treba istaknuti, kada dakle, čitate medije, kada pokušate na web stranicama ili u određenim znanstvenim člancima, dakle, pronaći jasnu definiciju političkog performansa i političke performere, nailazimo na jedan velik broj tekstova koji su snažno ideološki obojani i koje bi trebalo u biti vrlo jasno kritički sagledati i u biti autorima tih tekstova uputiti snažne kritike s obzirom na jedan doslovce navijački oblik i način pisanja prema onome što hrvatsko društvo jest i prema onome čemu hrvatsko društvo u tom smislu teži, gdje se stječe dojam da je suvremena umjetnost jedan oblik društvene alternative. Dakle, ona ne zastupa ni na koji način, na neki način volju, želju većine, nego se stječe dojam da je riječ o marginalnim skupinama koje nameću i, da tako kažemo, pokušavaju aktualizirati marginalne probleme. Jel? U tom smislu vidimo veliki odmak od onoga što su radili i na što su upućivali, da tako kažemo, ti pioniri hrvatskog performansa tamo iz 70. godina 20. stoljeća, i mogli bismo reći da imamo jedno retrogradno djelovanje pol stoljeća nakon te prave revolucije u konceptualnoj umjetnosti koju je iznjedrila, dakle, ta jedna šira društvena revolucija. Dakle, teme kao i sam sadržaj u svakom smislu su zapravo izuzetno nazadovali. I to je ono što je evidentno, kao i sami izvoditelji, vidjet ćemo, dakle, tko su izvoditelji performansa, u biti i kakve su to ključne poruke koje oni šalju, odnosno odnose li se one uopće na cijelo društvo ili, na primjer, dolazimo do situacija gdje se kroz performans nastoji obuhvatiti, na primjer, samo jednoga čovjeka. Jel? Dakle, onda taj čovjek postaje, da tako kažemo, do jedne razine taj neki objekt performansa, dakle jedan jedini pojedinac, gdje bi se također mogao steći dojam da u biti taj performer iskorištava javni prostor i umjetnost, konceptualnu umjetnost, kao jednu osnovnu univerzalnu ideju koja sama po sebi bi trebala nositi u konačnici i pozitivnu emociju i pozitivnu društvenu pomaku, odnosno tendenciju, poruku tendenciju ka pozitivnom društvenom pomaku, dakle, gdje vidimo da taj pojedinac koji izvodi performans u biti sve te elemente doslovce iskorištava za obračun sa jednom političkom figurom s kojom, ne znam, nema isto mišljenje, razilazi se, što možemo u biti kao tako sagledati kao jedan zapravo izuzetno agresivan čin i osobni napad koji nema veze sa tom širom društvenom porukom. Ili, s druge strane, je usmjeren na takav način da se kroz jednu osobu koju se tako direktno atakira se pokušava vezati zapravo cijela
društvena povijest i cijela društvena stvarnost određenog vremena i određenog mjesta, što je opet, dakle, po svim uzusima svih znanstvenih pravila ne može biti, dakle, to može biti samo izuzetak, a nikako pravilo. Međutim, u ovim performansima sa porukom koju ti umjetnici ističu na kraju, to ne pokazuje. S time što najčešće, opće da bi se bilo kakva poruka vrlo jasno iščitala iz tih performansa, za razliku od onih prvih performansa 70. godina 20. stoljeća, ovdje su nam nužni neki, na primjer, intervjui sa umjetnicima gdje oni uopće objašnjavaju što je taj performans bio. Dakle, njega je nemoguće razumjeti sa jednostavnim gledanjem, već je potrebno uključiti niz ostalih medija da bi se razjasnila koja je uopće osnovna poruka tog performansa. U tom smislu također možemo zaključiti da je sam čin performansa izuzetno odmaknuo od publike koja autora jednostavno ne razumije, odnosno taj performans čini se da uopće nije namijenjen toj, da tako kažemo, takozvanoj običnoj publici, već najčešće nekim, da tako kažemo, društvenim elitama s kojima performeri imaju neke osobne obračune. Jučer smo govorili o toj provokativnoj intervenciji Brace Dimitrijevića, koji je, dakle, postavio fotografije slučajnih prolaznika na trg, tadašnji trg Republike, današnji trg Josipa, Bana Josipa Jelačića, gdje se istaknulo potpuno anonimne osobe u jednom strogo ideološkom određenom prostoru, dakle, na one postamente koje su bile rezervirane za u biti Josipa Broza Tita kao vrhovnog zapovjednika vojske, poglavara i države i tako dalje, u globalu jednog diktatora, jel? Dakle, gdje se sada postavljaju fotografije potpunih anonimaca, fotografirane slučajnim odabirom, slučajnim uzorkom, jel? To je bila jedna snažna društvena poruka gdje su se primijenile, da tako kažemo, umjetnički sadržaj da bi se istaknula određena poruka, prije svega s tim predimenzioniranim fotografijama pojedinaca, gdje doslovce se događa situacija, dakle, da autor tim potpunim anonimcima podiže spomenike i postavljate fotografije na određene mramorne ploče. U kasnim performansima on čak priređuje koktele u čast tih osoba zapravo koje ni ne poznaje, jel? Objavljuje njihove fotografije u umjetničkim časopisima, čime zapravo želi prikazati apsurd tog forsiranja kulta ličnosti. Jel? Zapravo koliko je to forsiranje i predimenzioniranje određene osobe i njezine važnosti u određenom trenutku i vremenu apsurdno. Ono što treba reći, dakle, kod ovog konceptualnog umjetnika, za kojeg možemo zaključiti da je zaista pravi konceptualni umjetnik, je važno da je diplomirao na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu. Također završio je poslijediplomski studij u Londonu i u biti upravo sa ovakvim konceptualnim performansima na temu slučajnih prolaznika zapravo je stekao međunarodni uspjeh i priznanje i na međunarodnoj sceni. Dakle, ovdje je bilo evidentno da je riječ o umjetniku koji ima strukovno akademsko obrazovanje i to je već ono što sam nekoliko puta istaknula, da je riječ o ljudima koji imaju teorijsko znanje iz struke, odnosno iz polja koje prezentiraju, koje promoviraju. Za razliku od, da tako kažem, ove nove generacije koja sama sebe naziva umjetničkim performerima, međutim oni to nisu jer nemaju teorijsko znanje iz struke, nisu strukovno akademski obrazovani i najčešće se radi o nekim marginalnim skupinama koje zapravo
aktivirajući i aktualizirajući marginalne teme dolaze u središte određenih pozornosti, međutim ne možemo te njihove aktivnosti vezati za umjetnost i naravno nije umjetnost sve ono što je društvu, prolaznicima, recipijentima umjetnosti u tom trenutku čudno, možda čak i neodobravajuće, ali pogotovo ukoliko je potpuno besmisleno i zapravo nema široki koncept, ne šalje nikakvu društvenu poruku i ne teži za pozitivnim pomacima u društvu. Također tu je važno šira kontekstualizacija određene konceptualne umjetnosti. Ukoliko ona izostane, mi zapravo naravno govorimo o nečemu što je čisti društveni aktivizam, iako se vrlo često on nastoji provući kroz ovu prizmu umjetnosti. Međutim, ona to zaista nije. Također, o Tomislavu Gotovcu smo zapravo već govorili. Nije zgorega spomenuti, jel, da je recimo i on bio diplomirani filmski režiser na Akademiji za pozorište, film, radio i televiziju u Beogradu. I ovdje nam je kao idući iz te generacije sada na red za prezentaciju došao Goran Trbuljak sa svojim performansom Akcija Zagreb 1972. izveden, gdje je autor na vrlo frekventnom mjestu u Ilici osobno proveo taj da ispune ponuđene anketne listiće. Na njima je ispod parole "Umjetnik je onaj kome drugi za to dadu priliku" bilo postavljeno pitanje je li on sam, dakle Goran Trbuljak, umjetnik ili nije, a pružene su mogućnosti odgovora sa da ili ne. Podijelio je 500 tih takozvanih anketnih listića i dobio je negdje oko polovinu pozitivnih odgovora, dok je nekih 200 bilo negativnih, a ostali nevažeći. Dakle, imao je direktnu interakciju s publikom. Zanimljivo je da je odabrao za medij provođenja upravo jedan oblik, da tako kažemo, demokratski postavljene ankete u smislu referenduma, koji u 72. sigurno nije bio poželjen politički ni društveni segment za izražavanje bilo kakvog mišljenja. Tako da je u tom smislu Trbuljak bio na jednoj razini i politički provokativan. U svom je opusu on neprekidno propitkivao odnose i, da tako kažemo, funkciju kulture, odnosno umjetnosti, prema društvenom okruženju. Pritom on vlastitu ulogu umjetnika često čini nevidljivom i time uzima sam za sebe, dakle, ulogu anonimnog sudionika čija je prisutnost slabo uočljiva. Dakle, ni na koji način zapravo ne stavlja sebe u prvi plan. U tom kontekstu postavlja vrlo važno pitanje je li on uopće umjetnik i tko određuje je li netko umjetnik ili nije. Dakle, tko je ta osoba, tko je ta, uvjetno rečeno, institucija. Umjetnička praksa radikalno se od 60. godina prošlog stoljeća redefinirala, naravno, u toj konceptualnoj umjetnosti, što smo već rekli, čiji cilj nije stvaranje umjetničkih djela koja će onda visiti u nekakvom izložbenom prostoru ili stajati na postamentima nekog izložbenog prostora i kao takva, uvjetno rečeno, mrtva priroda očekivati svoje posjetitelje koji bi onda trebali postati recipijenti te umjetnosti, već je cilj te konceptualne umjetnosti, naravno, istraživanje, analiza i rasprava uvjeta nastajanja određenog umjetničkog dijela. Prema toj određenoj definiciji, Trbuljak, iako
i sam, dakle, posjeduje diplomu Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu, koja mu daje taj legitimitet, da je i po struci umjetnik koji je imao, dakle, niz samostalnih i grupnih izložbi, gdje je potvrđen kao izniman stručnjak, postavlja pitanje zapravo svog statusa pred najširom i tom takozvanom neprofesionalnom publikom. Svjestan je naravno da je referendumskim, njegovim referendumskim glasačima njegovo ime na tom listiću potpuno anonimno. Rezultat tog takozvanog referenduma koji je proveo je taj da on ipak jest umjetnik, iako sa minimalnim brojem glasova koji u tom smislu prevladavaju, pa je njegov zaključak bio da se eto treba promijeniti i toj nekakvoj općoj volji, uvjetno rečeno, naroda. Sam taj performans, akcija i rezultati te takozvane ankete bili su objavljeni i u novinama Galerije studentskog centra iz rujna 72. gdje se zaključilo da ga možemo smatrati umjetnikom, a ono što on radi kao umjetnik, umjetnošću. Njegova akcija funkcionirala je kao humorna i na neki način samo ironijska gesta, kritike u biti umjetničkog i društvenog sustava, odnosno tko su ti ljudi koji nekome daju za pravo i tko su ti ljudi koji stvaraju definiciju nečega rada i nečijeg izražavanja. Dakle, to je društvena kritika koja koketira naravno i sa političkim izričajem, ali ona nije paradna, ona nije agresivna, ona u svojoj suštini ima jednu pozitivnu poruku. U jednom svom kasnijem intervju odgovorio je sam vezano na upit kako se osjećao prebrojavajući referendumske glasove. Onda je rekao da nije bio puno sigurniji u sebe. Što se tog tiče, što je naravno jer je ovaj tip ankete, referenduma, kako god, zapravo nedovoljan za bilo kakvo donošenje globalnih, odnosno nekih općih zaključaka. Trubuljak je svoju umjetničku strategiju radikalno iskazao izložbom u Galeriji suvremene umjetnosti u Zagrebu 73. godine, kada je u izložbeni prostor postavio jedino plakat izložbe na kojem je štampana njegova izjava kao neki statement, koji je glasio: činjenica da je nekom dana mogućnost da napravi izložbu važnija je od onoga što će na toj izložbi biti pokazano. Uz izložbu je tiskan katalog u formi određene knjige gdje su publicirani njegovi radovi iz određenog vremenskog razdoblja. I ono što je tu važno, zaista treba reći da je to bilo propitkivanje u jednom vremenu koje je još uvijek za umjetnost imalo određenu rezervu u smislu da je ta umjetnost bila, da tako kažemo, indoktrinirana i da je bila jednim dijelom široko orkestrirana od samih središnjih vlasti. Jel? U tom smislu je to njegovo pitanje postavljeno tada tko je umjetnik i što se smatra umjetničkim dijelom potpuno ispravno postavljeno i sa strane struke, jel, bez obzira što je on imao, je bio upoznat sa nizom slučajeva u kojima se to ipak nije dogodilo, s time što, kako smo imali već kroz povijest, naravno, tih, kao što smo rekli, dvorskih umjetnika, tih protežiranih umjetnika koji su bili bliski režimu i koji su radili, da tako kažemo, umjetnost po režimskoj narudžbi, je bilo naravno i tada, i ovo je u biti bila kritika njima s jedne strane. Naravno, i danas možemo reći da postoji određeni, da tako kažemo, umjetnički ekskluzivitet i on se reflektira kroz određene grupe i institucije gdje je evidentno, dakle, koje
koje strukture podupiru koje umjetničke grupe u materijalnom i možda još puno važnije u tom društvenom segmentu, u smislu da će im davati kontinuirano medijsku pozornost, galerijski prostor, dakle, za izlaganje. I u tom smislu, zaista teoretski, naravno, je moguće i od nekoga tko nije umjetnik u biti napraviti nekoga tko je možda društveno razvikan kao veliki umjetnički potencijal ili slično. Za Gorana Trbuljaka mislim da je također važno istaknuti da je također diplomirao na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu i diplomirao je i na Akademiji dodatno, na Akademiji za kazalište, film i televiziju. Bavio se u biti tom širokom analizom djelovanja u društvenom kontekstu, koristeći nekonvencionalne strategije poput te slučajnosti samoironije, koristeći formu izložbe kao sam medij, da kroz eto, na taj način oblikovanu umjetnost da snažnu poruku i tako dalje. Dolazimo sada do još jednog umjetnika, ali se prebacujemo sada ipak na nekakvo suvremenije razdoblje. Zašto? Pa upravo zato da pokušamo istaknuti tu razliku u, da tako kažemo, rezonu, da pokušamo vidjeti koliko je bio drugačiji pristup performansu i konceptualnoj umjetnosti, dakle, tih 70. godina i koliko je on drugačiji u nešto bližoj prošlosti, gdje bi možda u konačnici postavili smisao uopće postojanja tog segmenta konceptualne umjetnosti danas, odnosno postavili pitanje čemu ona zapravo uopće služi, jer je, što mislim da je opravdano pitanje, pogotovo ukoliko uzmemo za relevantno da jedan dio tih performera služi kao produžena ruka određenih političkih grupa. Prvo o Damiru Charliju Čargonji, dakle, treba spomenuti njegove Strelice ljubavi za ministra kulture Republike Hrvatske, dakle, performans izveden u Opatiji 2016. godine. Dakle, to je bila jedna multimedionalna performirana koncertna agitka koja je u biti održana povodom otvaranja ugostiteljskog objekta Mala krčma Skalinada. To je bilo ujedno i kultno okupljalište riječke alternativne scene iz 80. godina, a ovom prilikom ugostila je Damira Charlija Čargonju i jednog slovenskog kantautora. Riječki umjetnik i aktivist Charlij Čargonja izveo je performans koji je posvetio tadašnjem ministru kulture Zlatku Hasanbegoviću, za kojeg u biti tekstovi koji govore o ovom performansu govore kako je bio poznat po radikalno desnim uvjerenjima i nekompetenciji. Dakle, zanimljivo je da će se bilo koji uradak koji govori o povijesti umjetnosti i o povijesti performansa dozvoliti da jednog ministra kulture prozove nekompetentnim ili da mu imputira određene potpuno nedokazane tendencije i uvjerenja. Što je u ovom dijelu, dakle, koji opisuju aktivizam, odnosno ovaj takozvani performans koji je zapravo politički aktivizam, itekako uočljivo. Na kraju krajeva, dakle, Rijeka kao grad danas je percipirana kao ideološki i svjetonazorski dom, da tako kažemo, za neke neotendencije sustava koji su zapravo gotovo
u biti u Europi jesu propali, u jednom dijelu ostatka svijeta, pogotovo kada je azijski kontinent u pitanju, još uvijek opet. Međutim, mi danas kada gledamo funkcioniranje tih društava, u biti gledamo ih sa određenom dozom žaljenja, nevjerice da uopće društvo može funkcionirati po tom principu potpune poslušnosti i servilnosti. Jel? Međutim, upravo tu ideologizaciju propagira ta, da tako kažemo, alternativna scena koja izgleda da nema dovoljno teorijsko predznanje o tome kako su različiti totalitarizmi funkcionalno bili postavljeni, gdje u tim sustavima, u sustavu tih država, alternativno djelovanje ili razmišljanje ili stil života bi skončali na način da bi oni kao protagonisti tih uvjerenja društvenih jedan dio života proveli, na primjer, na golome otoku. Jel? Pogotovo, na primjer, kada govorimo o homoseksualnim skupinama i tako dalje, tu treba vrlo jasno reći da je SFRJ bila apsolutno i a priorno protiv tih skupina. Jel? Dakle, taj oblik izražavanja ne bi nikada bio primjen, uvažen ili, ne znam, podupiran. Jel? U tom smislu je paradoks da upravo te skupine imaju najveći problem sa u biti demokratskim sustavom koji je danas uspostavljen u Republici Hrvatskoj. Jel? Dakle, najviše njega zapravo napadaju, ignorirajući potpuno povijesnu dokazanu činjenicu da je riječ o, da je riječ o sustavu koji oni glorificiraju, a koji je čak i po svim evropskim uzusima danas zapravo zabranjen. U tom smislu mislim da treba biti vrlo jasan i eksplicitan u tome da je to generacija koja do jedne razine nema dobro ni strukovno ni opće obrazovanje. Oni imaju želju za isticanjem svega onoga što evidentno vide kao društveno neprihvatljivo, međutim uopće ne razumiju povijesna kretanja, povijesne kontekste, površni su u svojoj interpretaciji, površni su u učenju, površni su u razumijevanju. Dalje, ono što, na primjer, ističu autori koji opisuju ovo djelovanje Damira Charlija Čargonje, kažu da je imenovanje Hasanbegovića ministrom kulture u siječnju 2016. godine, kao i njegove izjave i postupci, da su izazvali neodobrenje kulturne javnosti, tim više što tadašnji ministar nije imao u kulturnom sektoru. Dakle, naravno da prije svega nije istina da nije imao, da je cijela kulturna javnost bila protiv njega i jedan dio kulturnih djelatnika da je snažno podupirao u tome. Međutim, u trenutku kada on kao ministar iskazuje nezadovoljstvo do tadašnjim načinom financiranja kulturnih djelatnosti, dakle, tada dolazi do velikog ataka na njega. Dalje se, recimo, kaže da su njegovu ministarsku poziciju obilježile kontroverze, ali i kontinuirane prosvjedne akcije potaknute njegovom ekstremnom kulturnom politikom, stavovima prema migrantima i antifašističkom nasljeđu Hrvatske, što naravno sa kulturnim djelatnicima zapravo u tom smislu nema veze. Sad se opravdava, dakle, kroz ovaj, da tako kažemo, uvod se opravdava Čargonjino djelovanje, gdje se kaže kako je Čargonja postavio dvije zastave, crvene s bijelim krugom i crnim zarezom, odnosno logom Ministarstva kulture u sredini, koje u biti podsjećaju na nacističku ikonografiju. Dakle, de facto, taj umjetnik je ministra kulture poistovjetio sa nacistom, a njegovu službenu politiku nacističkom, bez ikakvog elementa za to.
Između je postavio fotografiju Zlatka Hasanbegovića na kojoj je istaknuo ministrovo srce. Novi list je naravno to medijski popratio kao jedna, da tako kažemo, medijska struktura koja je bila izuzetno politički negativno orijentirana prema svakom obliku pokušaja provedbe društvene lustracije. Oni su istaknuli kako Čargonja poziva amaterske profesionalne streličare da mu se pridruže pojašnjavajući svoju akciju riječima. Malo crno srce Zlatka Hasanbegovića želim pretvoriti u veliko crveno srce ljubavi i to ispaljivanjem Kupidovih strelica ravno u srce ministra. S druge strane, naravno, to je moglo značiti i poziv na javni linč javne osobe, odnosno službene osobe, odnosno jednog ministra. I zanimljivo je da u biti ne postoje kaznene konsekvence za to, odnosno taj umjetnik nije bio čak niti prekršajno prijavljen za ovaj svoj javni istup, odnosno performans koji je bio čisti politički aktivizam. Takozvani umjetnik bio je obučen u crne čizme i crnu majicu s crvenim povezom na lijevoj ruci i s kapom koja podsjeća na ustašku kapu na kojoj se nalazio Kupidov znak, odnosno crveno srce. Čargonja staje u poziciju takozvanu Sieg Heil pozdrava, ali s ispruženim srednjim prstom, nakon čega slijedi gađanje ministrova srca lukom i strijelom, čemu se onda pridružuje i publika. Iste večeri Marko Brecelj, odnosno taj kantautor što smo ga spomenuli već na početku, dakle iz Slovenije, izvodi svoj nastup proslava povišenja penzije u znak zahvalnosti slovenskom ministarstvu kulture. Dakle, mislim kako je ovdje evidentno da je riječ o nečemu što se nikako ne bi moglo nazvati kulturnim performansom, odnosno umjetničkim performansom. Dakle, to sa umjetnošću nema veze, to je jedan agresivan čin prema jednoj jedinoj osobi, prema pojedincu, koji je po meni zapravo trebao imati i donekle zapravo kazneni epilog, dok su dakle članci koji su opisali cijeli ovaj performans bili također izuzetno navijački orijentirani nizom iznesenih neistina. Dakle, ovdje zaista treba podvući crtu i reći kako ovo sa umjetnošću nema veze, već je po meni velim dvojbeno s ove zakonske i izuzetno agresivne strane. Međutim, nije da nema iz ove najnovije umjetnosti performansa i pozitivnih primjera koji teže ka onome što stalno spominjem da treba biti u fokusu performansa, a to je tendencija ka pozitivnoj društvenoj promjeni. Dakle, ukoliko se ukazuje na neku negativnu pojavu u društvu, onda je dakle performans ne i medij kroz koji se to do jedne razine iskaže, međutim se u tom svemu onda traži pozitivno rješenje, pozitivna interakcija koja će dovesti do na kraju jednog pozitivnog čina. Tu, na primjer, imamo Kristinu Leko, koja je sa svojim performansom Mlijeko 2002. na treću, takozvana akcija dijeljenja sira i vrhnja, urbani festival održan na tržnici Dolac 2002. provela akciju dijeljenja sira i vrhnja upravo na toj tržnici Dolac, što je inicirala sa nevladinom udrugom Blok. U tom smislu označila je višegodišnju inicijativu za zaštitu zagrebačkih mljekarica i njihova običaja proizvodnje i prodaje sira i vrhnja kao izvornog proizvoda kontinentalne Hrvatske, i to u biti u trenutku
to u trenutku kada se otvara to takozvano pregovaranje o ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Jel? Dakle, tu imamo jedan pozitivan društveni pomak gdje se zaista djeluje progresivno društveno na zaštitu određene društvene i proizvodne kategorije. Projekt se, kako je navedeno na samoj web stranici, naime izrađen je i web stranica, ovdje nije bila riječ o jednom jedinom performansu, već je bila riječ o jednom konceptu koji je osmišljen za dugo trajanje, postavljen određeni cilj i svaka etapa djelovanja imala je svoj smisleni početak i kraj i bila je kontekstualno omeđena. Dakle, na web stranici je bilo navedeno da se bavi tranzicijom iz socijalističkog u kapitalistički sustav, gdje se postavlja pitanje o statusu malih subjekata u globalnim kretanjima industrije hrane, odnosno o lokalnim posebitostima u tom nekakvom sveevropskom izjednačavanju gospodarskih standarda. Dakle, u tom smislu također vidimo i određeno, da tako kažemo, znanje koje umjetnica ima u razumijevanju tih ključnih društvenih promjena, a to su socijalizam i kapitalizam, gdje je evidentno da je društvena promjena prepoznata, međutim da je to proces koji ima jedno, da tako kažemo, dugo trajanje, jel? I ona ga ovdje detektira i u biti ukazuje na njega. Dakle, ima svoju ciljanu publiku, ima svoj cilj u postavljanju cijelog projekta. Prva etapa projekta trajala je od 2002. do 2004. Uključivala je istraživanje, niz akcija u javnom prostoru i samu izložbu 2003. kojom je zaključen taj dio istraživačkog procesa i on, dakle, kreće u fazu lobiranja, odnosno zagovaranja, odnosno skupljanja potpisa za zaštitu mljekarica. Jel, pokrenuta je određena medijska kampanja koja je bila afirmativna, zaista je bila pozitivna i koja je dovela mljekarice u središte pozornosti na čak tjedan dana, dakle, kada govorimo o hrvatskoj javnosti. Medijski partner je čak bila Dobro jutro Hrvatska, što znači da je problem prepoznat i u takozvanom medijskom mainstreamu. Na otvorenju izložbe koja je bila postavljena, to je sad taj dio performansa, bila je dovedena krava beba, dakle pred Hrvatski dom likovnih umjetnika, a tri su mljekarice besplatno dijelile sir i vrhnje. Tom prilikom pokrenuta je javno, dakle puštena u korištenje internetska stranica s bazom podataka i osobnim stranicama mljekarica sa 6 zagrebačkih tržnica sa statistikom o životu i radu više intervjuiranih mljekarica, čak njih 450. Dakle, ovdje imamo zaista jednu sustavno pripremanu akciju. I mislim, kada bi uopće i gdje mljekarice zagrebačke si radile svoju web stranicu sa osobnim podacima. Jel? U tom smislu možemo zaista reći da je ovo bio ne samo performans, već jedan široki projekt koji je uključivao performans, ali koji je bio zaista društveno koristan rad. U pravom smislu te riječi, bez obzira što je bio projekt koji dugo traje. Na web stranici se nalazila čak i deklaracija o mljekaricama koju je potpisalo otprilike 3000 ljudi, čime su dali potporu cijeloj toj inicijativi. U drugoj fazi projekta od 2007. godine snimljen je dokumentarni film koji je završen, dakle stvarao se čak 6 godina, 2013. godine je završen. I u biti tako je Sir i vrhnje jedan od projekata koji je uspio utjecati na administrativne odluke i zainteresiranu politiku. Jel? Dakle, te administrativne odluke bile su zapravo jednim dijelom jedna velika, da tako kažemo, društvena kočnica
u tom snalaženju o proizvodnji i zaštiti tih autohtonih proizvoda, a vezano uz ulazak Hrvatske u EU. U sklopu projekta organiziranje i okrugli stol, mogu li zagrebačke mljekarice ući u EU? A 11 godina nakon i te inicijalne akcije na Dolcu, 2013. godine, upravo povodom ulaska Republike Hrvatske u EU, mljekarice i umjetnica ponovno su organizirale akciju dijeljenja sira i vrhnja. Međutim, ovoga puta pred Muzejem suvremene umjetnosti u Zagrebu, jer ukazujući odakle zapravo kreću na svoj put prema velikoj kosnici, gdje dijele proizvode korisnicima Crvenog križa, time ukazujući na posljedice velike gospodarske krize i potrebu za solidarnost. Projekta dakle negdje tamo 2019. godine, naravno izrađena je evaluacija samog projekta. Dakle, ovdje možemo reći da imamo smisao, imamo pokušaj pozitivnog utjecanja na društveni standard, ukazivanje na potrebu za pomoć određenoj društvenoj skupini, čak je ukorporiran i taj element velike gospodarske krize, što znači da su prepoznati globalni trendovi koji su se reflektirali na lokalnu zajednicu i koji su također dugog trajanja. Jel? U tom smislu zaista imamo jednu široko obuhvaćenu akciju koja, mogli bismo reći, je bila dostojna svake pažnje i ovdje je performans uistinu pozitivno služio ka tome da ukaže na jedan problem. Dakle, imao je apsolutno pozitivan utjecaj na ovaj problem jer se u konačnici sam problem zaista i riješio. Iako je to naravno, ključno je za napomenuti, to je bio mikro problem. Jel? Međutim, kroz taj problem je bilo prikazano kako i svi ostali potencijalni problemi će postati još veći problemi u biti ulaskom u tu nekakvu šumu administrativnih pravila koje zapravo nitko ne razumije. Dakle, ovo je bio primjer u malome kako se treba početi rješavati problematika ulaska, odnosno ulaska u jednu novu državno-pravnu formaciju i što uopće od nje se može očekivati. Možemo reći da čak na političkoj razini nije u to vrijeme bilo akcija šire sličnog karaktera, te je paradoksalno da je upravo jedino ova akcija na toj širokoj medijskoj osnovi, ja, uključujući zaista široku publiku, ukazala na realne potencijalne probleme s kojima će se Hrvatska susresti u 2013. godine. Kristina Leko je hrvatska umjetnica, radi sa videom, fotografijama, instalacijama i tako dalje. Društvena interakcija je u središnju njezine umjetničke prakse, često se odvija naravno u javnom prostoru i realizirala je nekoliko umjetničkih projekata. Velik dio tih projekata je bio u suradnji sa socijalno ugroženim skupinama. Diplomirala je ono što je ključno, dakle ima osnovno strukovno znanje i akademsko. Diplomirala je na Akademiji likovne umjetnosti u Zagrebu, dok je u biti studirala paralelno i na filozofiji i indologiji na Filozofskom fakultetu, naknadno je magistrirala u Berlinu. Dakle, ima jedno široko akademsko znanje. Dalje se sada prebacujemo na 2019. godinu, dakle, i performans Ukazanje Majke Božije na morskom prascu, kupalište, igralište, Kantrida Rijeka, Tajčiće Kada. Dakle, samo to takozvano ukazanje kao performans događa se upravo na blagdan Velike Gospe 15.8.2019. pred prepunim kupalištem, takozvano igralište na Kantridi ispred beach bara Morski prasac. Dan prije tog
takozvanog ukazanja, jel, odnosno performansa koje se trebalo baviti ukazanjem. Damir Čargonja Čarli, kojeg smo već prije, jel, sad vidjeli iz 2016. ovog performansa gdje je izvao takozvane Kupidove strelice u srce Zlatka Hasanbegovića, je na Facebook stranici Beach Bara Morski prasac najavio kako će na blagdan Velike Gospe u biti se dogoditi i jedan poseban event. On se reflektirao na to kako je blagdan Velike Gospe u Rijeci vrlo važan. Međutim, po ovoj najavi, gdje on nije specificirao vrijeme kada se trebao dogoditi taj performans ukazanja, dakle, nakon te objave reagirala je Riječka nadbiskupija, dok su sestre milosrdnice također uputile pritužbe tadašnjem gradonačelniku Rijeke, Vojku Obersnelu i pročelniku za kulturu Ivanu Šararu, u smislu nejasnoća što zapravo taj performans treba predstavljati. Nakon toga Čargonja je pozvan u policiju na obavijesni razgovor zbog navedene objave s ciljem da je objasni. U razgovoru se ogradio, objasnio da se radi o umjetničkom dijelu, što zapravo nije bilo vidljivo iz njegovih javnih Facebook objava. Nakon toga obavljen je u biti telefonski razgovor sa samom autoricom performansa Tajči Čekadom, gdje je ona policiji objasnila, sad dolazimo do tog apsurda, kako je ona katolkinja i Hrvatica, ali i umjetnica, te se pozvala na svoju umjetničku slobodu, ali i stoljetnu tradiciju prikazivanja Bogorodice u katoličkoj crkvi. Postavila je pitanje po čemu je njezino utjelovljenje ukazanja kažnjivo, a nisu kažnjivi slikarstvo ili kiparstvo utjelovljenja Bogorodice u crkvama, te zašto ona kao suvremena umjetnica ne može uprizoriti motiv na suvremeni način, suvremenim izrazom. Dakle, sam je apsurd taj da je uopće spomenula da je katolkinja i Hrvatska, kao da s time ima neka veća prava od bilo koga drugoga za prikazivanje nečega što se smatra doličnim ili nedoličnim. Jel? Dakle, to uopće nije bila tema. Niti je policijsko ispitivanje sigurno u biti išlo na taj način i u tom smjeru uopće. Jel? Zanimljivo je kako u opisu ovog performansa kroz dostupnu literaturu autori koji pišu o samom ovom performansu govore kako policija nije znala odgovoriti autorici na ovo pitanje koje je postavila, zaista kao da je autorica postavila pitanje koje nije hipotetičko. Mislim, naravno da se ovdje radi o jednom pitanju koje je hipotetskog karaktera, niti uopće dužnost policije bila da odgovara na to. Dakle, policija je trebala utvrditi postoje li ovdje elementi kaznenog djela. I to je to. Dakle, u onom trenutku kada to nisu utvrdili, dakle, prestali su sa svojim službenim postupanjem. Međutim, vrlo indikativno je da se cijelom ovom performansu pristupilo na ovaj način tendenciozno, ne tendenciozno od strane službe koje su postupile po službenom pozivu, nego po činjenici da je upravo taj poziv sama umjetnica i njezin prijatelj umjetnik iskorištavaju za promoviranje u biti samog performansa koji se treba dogoditi. Samo ukazanje kao performans dogodilo se sat vremena prije nego što je najavljeno, kako bi se izbjegla policija, a time i mogući konflikti i zabrana. Apsurdno je da se uopće bilo kakva zabrana u tom smislu je očekivala. Evo da ovdje vidimo kako je taj performans izgledao. Dakle, on nije uključivao nikakve subverzivne ili kažnjive elemente. Međutim, potencira se u tekstovima koji opisuju performans kako je tu
dakle, kako postoji jedan oblik represivnog sustava koji djeluje represivno na umjetničku slobodu, jel? Što je zapravo nonsens. Dakle, veslajući na toj sup dasci odjevena u prepoznatljiv kostim djevice Marije, autorica se ukazuje prisutnim kupačima, to ukazanje prema autorici je ukazalo, izazvalo brojne reakcije i ona u opisu performansa navodi kako je riječ o višegodišnjem projektu gdje svaki dan na blagdan Velike Gospe ona planira obilježavanje ukazanja. Godinu dana nakon ima ukazanje 2020. godine kada radi u biti privremeni spomenik gdje postavlja tu supovu dasku oko koje su bile izložene svječice. 2021. kaže, zapravo ne znam to što se dogodilo 15.8. ove godine, ali u planu je bilo postavljanje štanda s proizvodima koji kao obilježavaju klasično ukazanje. Također za nekoliko godina najavila je planiranu procesiju. Navodno je njezina ideja kroz cijeli ovaj performans kopirati provjerene propagandne modele katoličke crkve, tako ih ona naime naziva, samo još bolje. Kantrida bi time, prema njezinom sudu, mogla postati još jače svetište od Međugorja. Dakle, tu se vidi i njezino potpuno nerazumijevanje katoličke tradicije i religijske tradicije i religijskih osnova u biti ne samo u Hrvatskoj, nego i općenito, gdje ih ona svodi na apsolutne banalnosti. U tom smislu zanimljivo je da kada je riječ o nekakvoj službenoj biografiji ove performerice, mi zapravo nailazimo na jedan dio vrlo šturih podataka, gdje se kaže da ona djeluje na području kostimografije, dizajna i oblikovanja odjeće, performansa, fotografije i videa, dakle ne navodi se njezino strukovno obrazovanje. Aktivno je sudjelovala u radu MMEC-a, Galerije OK, često osmišljava zajedničke projekte u suradnji s raznim umjetnicima, osobito na području performansa, te od početka rada redovito ostvaruje razne angažmane, konceptualne module, kolekcije koje predstavlja na takozvanim nekonvencionalnim modnim revijama i lokacijama. Dizajnira kostime za brojne glazbene skupine, igrane filmove i razne predstave. Zanimljivo, nigdje se ne navodi za koje konkretno. U novije vrijeme ostvaruje niz fotografskih projekata, premda je posljednjih godina video performans primarno područje njezina djelovanja. Kaže se da je izlagala na mnogim izložbama u tuzemstvu i inozemstvu, međutim ne navodi se gdje. Iako će primjer ostale biografije ostalih performera i umjetnika, dakle, navoditi te eksplicitne podatke o izložbenom djelovanju. Ovaj, dakle, ovako složen koncept da djeluje u području kostimografije, dizajna i oblikovanja odjeće, mogao bi značiti da je završila srednju strukovnu krojačku školu. Jel? Međutim, iz svega zapravo stvar je potpuno nejasna. Jedna od daljih performerica za koju možemo možda zaključiti da je jednim dijelom na neki način zaista sve samo ne akademska umjetnica sa određenim strukovnim i akademskim uzusom je Sonja Njec-Hranjec. Nešto više ćemo reći o njoj primarno
I to iz razloga kako bismo možda lakše mogli razumjeti njezine performanse. Dakle, sama za sebe kaže da je rođena u Zagrebu 89. i da navodi se kako zna za sebe od svoje četvrte godine i od tada zna da je ženskoga roda, međutim rođena je kao muško. Kaže da je zbog toga, dakle ona se deklarira kao žena, jel? I kaže da zbog toga u biti okolina dakle ne dočekuje baš najbolje i s najviše razumijevanja. U ovom sad smislu imamo pojavu i određenog društvenog aktivizma gdje je transrodnost u biti sad izašla u prvi plan. Nakon završetka srednje informatičke škole sa strukom računarne tehničarke i maturom iz audio-video montaže, formalno obrazovanje postiže, najviše formalno obrazovanje postiže prekvalifikacijom u programerku aplikacija za Android uređaje na učilištu Algebra. Također nastupa kroz punk band Abergaz, s kojima je objavila i jedan album. Također je svirala, nastupala s bendovima, ne znam, Srbi, Drotpad, No More Idols i slično. Kada nema pandemijskih restrikcija, uz takozvani odd jobs, bavi se i volontiranjem u Zagrebačkom autonomnom kulturnom centru Medika. Pod odd jobs misle na kolporterstvo, direktnu prodaju i dostavu hrane kojima se u tom razdoblju bavi. Također navodi kako se bavi prozom, programiranjem, dakle i izradom video igara, te administracijom više meme stranica na internetu. Mislim da je ovdje vidljivo da nema strukovnog i akademskog obrazovanja koje bi dalo, da tako kažemo, legitimitet za djelovanje u polju umjetnosti. Tako će se njezino performans djelovanje u pravilu svesti na društveni aktivizam i kao tako ga treba i promatrati. Jedno od njezinih prepoznatljivih autorskih djela kao kroz prizmu, dakle, tog društvenog performansa, koji je naravno određenim dijelom i politički performans, je i Kotrljajuće kazalište apsurda izvedeno u Zagrebu 2015. godine, kada je u sklopu braniteljskih prosvjeda u Savskoj 2015. gdje se prosvjednici 29. svibnja sukobljavaju s policijom i zauzimaju trg, na poprište događanja izašla i sama Sonja. Za vrijeme tog prosvjeda zagrebačkim ulicama Hranjec, dakle zagrebačka transrodna pankerica, presrela je branitelje u prosvjedu nekoliko puta, vozeći se na biciklu marke Pony, iza kojeg su se koturale boce u najlonskoj vreći koje su bile privezane za taj bicikl, i to užem za sušenje rublja. Ono što je važno, sama Sonja je opisala zagrebačke ulice koje su bile prepune branitelja u prosvjedu kao teritorij koji je pod okupacijom. Dakle, tako je ona to vidjela, nije vidjela to kao pokušaj jedne skupine da izbori svoja prava koja su očito smatrala nedovoljno jasno artikuliranima, već je cijeli taj veliki i važni politički događaj ona doživjela kao okupaciju zagrebačkih ulica. Na prsima i leđima, ovisno o tome kako bi zapuhao vjetar, nosila je natpis na pizza kartonu Kotrljajuće kazalište apsurda. Indeks zanimljivo prenosi, dakle Indeks koji je poznati medij
da tako kažemo, koji propagira ideje globalizma u širem kontekstu i koji je općenito izuzetno negativno nastrojen prema nacionalnim tendencijama, emocijama, domoljublju kao takvome. Dakle, oni su prenijeli vijest o ovoj njezinoj akciji, gdje su prenijeli kako je za vrijeme vožnje šatoraši pitaju da s kim ona uopće ratuje, na što im ona odgovara ni sa kim, samo ljubav. Isti taj medijski izvor, dakle Indeks, navodi kako je njec na svom profilu, Facebook profilu napisala, što znači da su bili dobro pripremljeni, da su je dobro medijski pratili, da su se interesirali tko je ona, odnosno nije im slučajno pala u fokus, u medijski fokus, nek su tražili kontrapod, dakle, cijelom tom braniteljskom prosvjedu. Dakle, tu se navodi kako je ona napisala da umjesto da isključivo kritizira po Facebooku, danas radi akciju pod nazivom Kotrljajuće kazalište apsurda, na koju kreće poni biciklom i s Todorićevom vrećicom punom plastičnih boca i limenki, koja simbolizira sirotinju koju vuče prema njezinom vlastitom nahođenju ta nekako određena mašina, odnosno poni bicikl. Izjavljuje kako se simbolički vozila radeći osmice. U tom smislu te kao osmice su imale određenu funkciju, odnosno služile su kao dramaturški prikaz kamo to sirotinju vodi mašina, dok se ista guli i raspada po cesti kao ta vreća sa plastičnim bocama. U Radićevoj ulici vozila se na metar ispred šatoraša, pri čemu je jedan udario nogom baš u tu vreću punu potrošne ambalaže. U tom smislu njec je izjavila da čisto sumnja da je udarač znao koju simboliku ovo nosi, međutim osobno smatra kako ironija ne može biti veća od toga da je baš u nju udario. Zaista je do jedne razine smiješno da ta aktivistica podcjenjuje obrazovanje i intelekt nekoga koga uopće ne poznaje, dok ona sama se zaista ne može podičiti nekim širokim obrazovanjem. I u tom smislu, dakle, izvođenja svog performansa, niti itko drugi bi u biti mogao pojmiti simboliku onoga što je ona s tim htjela poručiti, s obzirom da je sam performans bio prilično idejno nabacan, bez jasnog cilja i bez jasne poruke. Dakle, također sam performans se dogodio potaknut i iniciran, dakle, organizacijom koja uopće nije njezina. Ona se doslovce priključila u proces koji je organiziran od druge strane, gdje je ona postala u biti igrom slučaja samo jedan od subjekata jednog šireg prosvjeda. Dakle, ona kao takva, sama kao umjetnica, takozvana umjetnica, nikada ne bi mogla postići tu razinu prosvjedne aktivnosti, dakle, ne bi mogla angažirati nikada toliku skupinu ljudi. U tom smislu, dakle, se do jedne razine navezala na prosvjednike i izvela nešto što, zašto ni sama vjerojatno nije bila sigurna u kojem obliku će do kraja uspjeti izvesti. Dakle, nakon dobacivanja i prijetnji, policija ju zaustavlja pred muzičkom akademijom, odakle su s prozora navijali i dobacivali studenti. U razgovoru sama njec je navela da je tada iskoristila svoj trik koji je pročitala
dan ranije gdje su neki pankeri opisivali kako su se tukli sa policijom u 80. Pa je ona u tom smislu da bi na neki način navodno neutralizirala negativan kontekst policije prema njoj samoj, razvila hrvatsku zastavu. U tom smislu, nakon što ju je, kako sama navodi, nakon što ju je policija pretražila, vidješi taj simbol domoljublja, policija ju pušta na miru da nastavlja s prosvjednom akcijom, gdje je to navodno bio element koji je policiji signalizirao, ja, da ona eto nema neku lošu namjeru, dok se ona s time u biti samo poslužila u smislu trika, a ne zato što ima ozbiljnu ili emocionalan odnos prema domoljublju. Drugi put policija ju je zaustavila na križanju Savske i Vukovarske ulice, gdje ona izjavljuje rečenicu, odnosno daje iskaz, znači prosvjednici mogu blokirati promet, a ja im smetam skupa sa svojim biciklom i tada već vrlo podranom vrećam siromaštva koja je zavezana za isti. Također ovdje se jednim nasilnim putem opće želi staviti u prvi plan i želi, tako kažemo, nekakvu fokus preusmjeriti na sebe i opet, dakle, mimo bilo kakvog, mimo kakvog konteksta. Jel? Već 2015. godine ona se u jednom dijelu pojavila na toj performance sceni, odnosno više, da tako kažemo, aktivističkoj sceni i sa performansom hoće li prije završiti rat ili punker pročitati roman. Dakle, to bila je riječ također o aktivizmu koji je vezan uz grupu branitelja. Kada je započela prosvjed ispred Ministarstva branitelja u Zagrebu, dakle Savska ulica 66, izražavajući nezadovoljstvo tadašnjom politikom i zahtijevajući smjenu ministra Predraga Matića i njegovih zamjenika. Dakle, govorimo sada o razlogu zašto su prosvjednici štrajkali u Savskoj 66. Tadašnja vlast, dakle sad opet dolazimo do projekcije napisanog teksta koji opisuje ovaj performans Sonje Njec-Hranjec, koji kaže da tadašnja vlast nije podržavala ekstremnu desničarsku politiku i željela je racionalizirati tretman branitelja, budući da se godinama tim statusom financijski i politički manipuliralo. I to mrtvo hladno stoji u objašnjenju jednog umjetničkog, navodno umjetničkog performansa. U tom smislu, dakle, autor dakle, povijesno-umjetničko-teorijskog teksta govori kako su branitelji podigli šator i zauzeli javni prostor kampirajući ispred ministarstva, dok su se u šatoru redovito pekli janjci, a domaćini su često ugošćivali i politiku i crkvenu elitu. Dakle, tu se također vrlo predano radi na stereotipizaciji određenih procesa i dakle, gdje se ti ljudi karakteriziraju kao pojedinci sa niskom razinom obrazovanja, kao pojedinci koji uopće participiraju u hrvatskom društvu samo kao do jedne razine izmanipulirane budale, da ne kažem paraziti. Taj prosvjed je trajao 555 dana, a prema autoru povijesno-umjetničkog teksta, Savska ulica je tada pretvorena u prostor ekstremizma kojim je bilo neugodno proći. Prosvjed je eskalirao, a sve prisutna agresija prema neistomišljenicima kulminirala je postavljanjem plinskih boca. Potaknuta tom desničarskom agresijom, transrodna pankerica, tada još uvijek prikrivajući svoje
dogodka u 16 sati počela je čitati roman Marije Jurić-Zagorke Tajna krvavog mosta, postavljajući sam sebi pitanje hoće li prije završiti rat ili će panker pročitati roman. Roman je odabran zbog prema njoj ogromne količine likova i kompliciranih odnosa motiviranih interesima i intrigama. S druge strane, dakle, svakome naravno ko je čitao Mariju Jurić-Zagorku, znano je da je ona naravno jedan vrlo dinamični autor, međutim i da njezina djela nisu književno zahtjevna, a kamoli intelektualno zahtjevna, dakle ona spadaju u opus šireg čitateljstva. Njec je čitala 15 sati i 15 minuta, odnosno završila i prva 4 sata čitala je na megafon, međutim kasnije je megafon prestao raditi. Za vrijeme i nakon tog takozvanog performansa njec su upućene brojne uvrede, dobacivanja, navodne prijetnje smrću. Navodno joj je, ovo je stavljeno pod navodnike, prodavana demagogija, a čak su je pokušali podmititi, također je ovo pod navodnicima, janjetinom. Jedina osoba koja je skupa s Hranjec bila prisutna cijelo to vrijeme čitanja, od početka do kraja te takozvane akcije, jest njezina tadašnja partnerica Marija. Portal Lupiga donosi izvještaj koji je Hranjec napisala nakon završetka čitanja u kojem, zahvaljujući se svima na podršci, poručuje naravno da bih radije da je prije završio taj prokleti rat, ali ipak sam prije pročitao i tu knjigu. Zanimljivo, medijski je ovu manifestaciju popratio i te portal gdje se navelo da autorica otkada zna za sebe sjeća se tog prokletog rata kako ubija tjelesno i mentalno ljude oko mene sa svih strana. Sada imam 26 godina, kako navodi Hranjec, te vidim da je taj prokleti rat još uvijek traje jer su njegovi investitori i profiteri očito se još uvijek nisu dovoljno nahranili na račun istoga, jer u civilizacijskom kriminalu ogromnih proporcija, kao što je to bio i kao što to još uvijek jest, i ovaj rat, jedino investitori i profiteri mogu izaći kao pobjednici iz istog, jer svi mi ostali samo, citiram, najebemo, kao što je to empirijski dokazano i u ovom primjeru iz povijesti. Meni je dosta tih pozivanja na krvoprolića i veličanja istih, kao i pasivnosti te papčinarstva sugrađanki i sugrađana. Onih koji su također kao protiv toga. Dakle, ovdje vidimo i te određene elemente gdje na kraju krajeva sama autorica će prozvati jedan prosvjed ratom, a ne, na primjer, borbom protiv ili za određeno poboljšanje statusa određenih skupina. Jel? Dakle, neće imati empatiju prema njima u smislu njihovih akcija, dok će svoje akcije smatrati potpuno razmjerima i opravdanima. I ono što je tu izuzetno zanimljivo je upravo ta činjenica da ona u biti kada spominje ove epizode samoga rata ni na koji način zapravo ne vidi, odnosno ne ističe razloge početka rata, banalizira dakle taj dio ratne stvarnosti, ne smatra da je do jedne razine sukob bio nametnut, pogotovo civilima, civilnom stanovništvu, već ističe dakle ratni sukob kao jednu banalnu stvarnost koja eto je služila samo za profit određenoj populaciji. Također Charlie Charbonja je imao i raniji opus, jel, osim onoga koji je usmjeren bio na Hasanbegovića i koji je bio potpora
riječkoj umjetnici Tajči. Riječ je o performansu Tito poštuje šestoricu u Kružnoj ulici Rijeka 1699. gdje se akcija sastoji od lijepljenja plakata Josipa Broza Tita i poruke poštujte šestoricu u Kružnoj ulici ispred kluba Palah prije parlamentarnih izbora 1999. godine. Naime, te je godine vlast HDZ-a slabila nakon smrti Franje Tuđmana 2000. godine, kada na vlast dolazi koalicija predvođena s SDP-om. Unatoč slabljenju HDZ-a, bivša Jugoslavija je, naravno, u najvećem dijelu javnosti, bila negativno, izazivala je negativnu emociju. I ono što je zanimljivo, i opet sada autor također jednog članka koji bi u tom smislu trebao biti politički potpuno neutralan, međutim on to nije, dakle u članku koji bi se trebao definirati strukovno u smislu povijesti umjetnosti i povijesti umjetnosti performansa, dakle u tom članku se i opet tendenciozno progovara o svježe izgrađenom nacionalnom identitetu, pa se eto stječe dojam da nacionalni identitet u Hrvata nije postojao do 90. godina. U kronotopu hrvatskih performansa Čargonja tvrdi kako ova akcija nije privukla pozornost samo medija, nego i različitih tipova i policije uz brojne kontroverze koje je pokrenula. Pa su se tako razvila i različita pojašnjenja ove akcije, poput onoga da se akcijom priziva Nova Jugoslavija i Federacija od 6 republika ili se zapravo samo agitira za pobjedu stranaka, političkih stranaka, dakle tih 6 stranaka koje su bile u tadašnjoj koaliciji. Također tu se čak parafrazira i Stjepana Mesića te njegova izjava kako građani žele bolji ekonomski život referirajući se na prošlim vremenima kada se navodno bolje ekonomski živjelo. U tom smislu istaknut je upravo taj simbol Josipa Broza Tita koji je kao predstavljao nešto pozitivno. Jel? Ivo Sanader optuživao je vođu oporbe, tada Ivicu Račana, da je ovo sve bilo njegovo maslo. Čargonju je nekoliko puta ispitivala policija pri tome, a on je priznao i da je izveo cijelu akciju nakon skidanja plakata, te da je plakat slučajno bio zaljepljen preko kukastog križa, što je opet izazvalo burnu reakciju javnosti. Potom su studenti na podu ispred grafita nacrtali 6 obrisa tijela crvenom bojom i stavili oznaku stop policija, dakle simbolički prikazivajući prostor gdje su se nalazili leševi. Dok je tijekom noći su komunalni redari išarali sprejem i studentski crtež i kukasti križ i nacrtali navodno veliko oko. Medijski se u cijelu priču naravno nužno uključio Novi list koji je pojasnio motive akcije. Gdje prikazuju kako jedan banalni čin zahvaljujući moći medija može postati zapravo prvorazredna atrakcija, iako nigdje nismo čuli negaciju samog umjetnika da zapravo sve ovo što je bilo implicitno navedeno i nije bila njegova originalna akcija. Ubacivanjem tog Titovog lika i simbolike koju on za sobom unosi u javnom prostoru, Čargonja izaziva dakle, niz reakcija u kojima se izmjenjuju različiti simboli i čimbenici tadašnjeg društva, gdje ono
ima, gdje ono razvija do jedne razine to takozvano ideološko bojno polje. Dakle, u ovom smislu vidimo da je, da je bila riječ o itekako, dakle, osmišljenom projektu, ali koji i opet ima zapravo izuzetno malu umjetničku ulogu, puno veća je ona sa spektra političkog aktivizma. Ja? Dakle, Damir Čargonja Charlie smatra se spiritusom movensom riječke takozvane nezavisne scene i jedan je od osnivača organizacije pod nazivom Otvoreni krug. Dakle, to je bilo jedno od prvih udruženja građana u Hrvatskoj. Izveo je preko 30 performansa i umjetničkih djela, izlagao je u Hrvatskoj inozemstvu i zapravo je povezan u tom aktivizmu, društvenom aktivizmu sa ekološkim grupama. Osnivač je vlasnik tvrtke MMC DOO, koje je registrirano kao poduzeće u kulturi i pokretač je riječkih galerija. Vodio je i riječki klub alternativne kulture MMC Palah te takozvani Kunz, odnosno klub umjetnika na Sušaku. Pokrenuje mnoge kulturne i umjetničke projekte poput Goli otok, Novi hrvatski turizam, Festival nove umjetnosti i tako dalje. Pokrenuje projekt oživljavanja riječkih plaža, a 2016. osniva tvrtku Novi turizam s kojeg pokreće i jedan novi projekt. Važno je da suorganizira humanitarne i ekološke udruge i projekte. Dakle, aktivno sudjeluje u tom obliku aktivizma gdje vidimo da je u Zagrebu jedan velik dio aktivizma usmjeren upravo na taj ekološki, na tu ekološku izuzetno aktivnu scenu. Jel? Dakle, taj dio je izuzetno važan za njegovo djelovanje i zapravo ideološku i aktivističku orijentaciju. Zato je on važan. Imamo još autora koji djeluju, dakle, u tom nekakvom, da tako kažem, novijem razdoblju na nekim u nekim drugim područjima Hrvatske. Namjerno sam tu sada istaknula Varaždin, koji se smatra jednim od, da tako kažemo, umjetnički progresivnih centara Hrvatske. U tom smislu važno je djelovanje Ivana Meseka i njegov performans Pad kratodemije. Dakle, performans izveden na trećim danima hrvatskog performansa u gradskoj vijećnici u Varaždinu 2003. gdje se koristi, dakle, sam službeni prostor, odnosno sam prostor formalne institucije. Dakle, to je na neki način završni čin njegove višemjesečne akcije u sklopu koje se on, koji je tada također formalni predstavnik, vlasnik kao stručni suradnik za kulturu u gradskoj upravi, dakle, on se svake subote s balkona Varaždinske gradske vijećnice obraća narodu u sklopu svoje završne akcije izvedene na trećim danima hrvatskog performansa, festivala kojem je na kraju kraja, festivala na kojega je sam pokrenuo, odjevenje u crno odijelo i stoji ispred transparenta, ma kome to treba. Zatim je skočio s balkona na napuhane zaštitne balone. Navodi kako je kratodemija obrnuta od demokracije, pri čemu se umjetnik s pozicije vlasti, s obzirom da je zaista zaposlenik gradske uprave i ne samo to, on tamo obnaša određenu funkciju, dakle, transparentima se obraća narodu i protestima protiv njega samoga. Prijašnje njegove akcije uključivale su transparente poput "Vi ste odabrali nas, mi ne možemo vas" i Gabriel José García Márquez nije španjolski tenisač. Mesek u intervju sa nekim predstavnicima, dakle,
umjetničkih kritičara izjavljuje da stojeći subotama na balkonu gradske vijećnice često mu pada na pamet za koga uopće to sve radi, za koga te ima li to uopće zapravo ikakvoga smisla. U časopisu Kazalište 2011. opisuje poziciju umjetnika uključenog u takozvanu vlast, gdje on predstavlja formalnu vlast, iako je umjetnik, jel, dakle nije oponent vlasti, što se općenito očekuje od umjetnika, da su kritičari nekih upravljačkih struktura, gdje je on sam objasnio da se upustio u tu avanturu političkog djelovanja jer je u politiku htio unijeti kreativnost i oblikovati zapravo jednu kreativnu politiku. Ovim svojim protestnim činom, dakle kroz ovaj performans, postavlja pitanje je li aktivizam samo situacija kada netko nešto kritizira s položaja opozicije. Dakle, zašto to ne bi mogli činiti i kroz samu poziciju vlasti. Dajući uvid u funkcioniranje tih manjih sredina poput Varaždina, on tvrdi da zbog nedostatnog financiranja udruga od strane vanjskih izvora, kulturne i umjetničke događaje organiziraju većinom ustanove u kulturi, što smo zapravo već objasnili i mislim da smo taj segment zapravo prilično dobro problematizirani. Također, zbog ovisnosti medija i o vlasti i o netransparentnosti protoka informacija, onemogućeno je bilo kakvo, prema njemu barem, kritičko djelovanje. Toj inerciji prinosi i takozvano ekonomsko blagostanje koje se odnosi na sam Varaždin, gdje je Varaždin pogotovo u tom razdoblju imao viši standard od ostatka države, pri čemu se uvijek čeka da netko drugi riješi određeni problem, tako i samog financiranja umjetnosti. Mesekovi se performansi u tom smislu mogu promatrati u izvedbenom ikonografskom smislu varaždinskog političkog, možda čak i vrača, koji pokušava istjerivati negativnosti iz umjetnosti. Dakle, on izvrće uobičajene uloge naroda i vlasti i ukazuje na višeslojne probleme upravljanja, participacije i transparentnosti vlasti. Dakle, u tom smislu možemo reći da ovo je jedan oblik i društvene i političke kritike, ali on je također jednim dijelom smisleno oblikovan i postavlja, da tako kažemo, doslovce prava pitanja, pogotovo kad je umjetnost u pitanju, tko su, da tako kažemo, financijeri umjetnosti, trebaju li umjetnici uopće očekivati, na primjer, od strukture vlasti jedinica lokalne uprave i samouprave da ih financiraju, zašto bi ona to uopće i radila. Jel? Dok s druge strane, ta ista umjetnost, na primjer, tradicionalno kritizira upravo te elemente. Za Meseka, koji je u tom smislu smisleni performer, umjeren je u svom izražaju, jel? Ali jasan u njemu i u postizanju svog cilja, je, što se tiče formalnog obrazovanja, završio Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu i magistrirao na Likovnoj akademiji u Minhenu. Upisao je i poslijediplomski studij na Akademiji likovnih umjetnosti i naravno taj dio uspješno završio, a poznat je po širokom djelovanju od slikarstva, skulpture, intervencije i videa, iako je u biti najpoznatiji preko performansa i instalacija. Pokrenuo je i festival Dani hrvatskog performansa u Varaždinu, međutim zanimljivo je da je bio i u cijelom mandatu zamjenik gradonačelnika Varaždina zadužen za društvene djelatnosti, te je ostao u biti u formalnoj lokalnoj, odnosno gradskoj politici, kao ravnatelj Gradskog muzeja Varaždin. Jel? U tom smislu mislim da je izuzetno važno reći da je ovo umjetnik koji je htio na neki način djelovati iznutra, dakle iz same politike, iz spektra onoga gdje je uopće i moguće kvalitetno djelovati, ali ne
izuzetno nihilistički odbacujući sve uzuse i kanone, već upravo kroz formu koja mu je nametnuta, dakle postići nekakav, da tako kažemo, krajnji umjetnički izraz. S obzirom da nemamo još nešto pretjerano puno vremena, ja bih ovdje sad samo spomenula još jedan performans, još jednu osobu za koju mislim da je ključna kada je riječ o hrvatskim performerima i aktivizmu, političkom aktivizmu, koji se često kamuflira u umjetnički čin. I onda ćemo posvetiti određeni dio pozornosti, dakle, tim važnim likovima, osobama zapravo iz hrvatskog političkog života koji su svoju popularnost stekli kroz politički aktivizam i sa raznim performansima. Dakle, svakako treba spomenuti performans Vice Vukojević je doživio Satori, izveden od strane grupe Le Cheval na Cvjetnom trgu u Zagrebu 2001. godine. Performans je izveden, dakle, na tom frekventnom Zagrebačkom trgu, jedan od glavnih protagonista performansa i u biti njegov glavni strukturalni organizator bio je Oliver Frljić, koji je pjevao a cappella pjesmu Lijepili su mostarski dućani, koju je odabrao prema vlastitom stavu, prema vlastitim riječima, što je brzo privuklo gledatelje, budući da u to vrijeme zapravo nije bilo tako često moguće čuti, uobičajeno čuti bosansku sevdalinku usred Zagreba. Reakcije su, prema njegovom iskazu, na to njegovo pjevanje bile vrlo pozitivne. Međutim, potom je jedan od izvođača performansa nasrnuo na jednu izvođačicu simulirajući silovanje. Za vrijeme tog čina izgovarao je prema njoj vrlo pogrdne riječi i mahom stereotipizirajući zapravo stereotipe o Bošnjacima, gurajući izvođačici u usta mljeveno svinjsko meso za koje, jel, znamo da ga muslimani tradicionalno ne konzumiraju iz vjerskih razloga. Artificijalna, ali izrazito nasilna situacija nije izazvala nikakve reakcije i Frljić u navedenom intervjuu ponaša kako se nije dogodila nikakva intervencija, jer zapravo publika, ostajući inertna na ideološki okvir unutar kojeg je performans proizveden, ostaje inertna i na činjenicu da je jedan izvođač izvodio vidno i fizički bolno nasilje nad drugom izvođačicom. Dakle, vrlo je simpatično to što Frljić zapravo izostanak reakcije publike prebacuje na publiku, jel, u smislu da nije shvatila osnovnu poruku. Međutim, ono što se nalazi kao pozadinski light motiv ovog performansa prema Oliveru Frljiću je to što je Vice Vukojević, dakle, jedan od zapravo zastupnika u Hrvatskom saboru i ustavnog suca u Republici Hrvatskoj od 1999. do 2007. godine, bio navodno optužen da je 1993. u logoru Vojno silovao 22-godišnju Bošnjakinju, navodno joj govoreći da smrdi na islam. I sad imamo i opet pisanje, dakle, ovog medija koji bi trebao biti politički potpuno neutralan, jer govori o povijesti performansa u Hrvatskoj, a ne govori o političkoj povijesti u Hrvatskoj. I tada, dakle, sam tekst govori o tome da je djevojka izdala, ta navodno silovana djevojka, izdala knjigu Molila sam da me ubiju, u kojoj je opisala taj čin. 2007. godine tužilaštvo BiH
dostavilo je Državnom odvjetništvu Hrvatske izvještaje koji govore o tom navodnom činu, ali sve su optužbe odbačene. I sad, dakle, sam tekst navodi koji doći aktivan član zajednice, iako je u susjednoj BiH bio povezan s nizom afera. Naravno, ne govori se o kojim aferama, ne objašnjava se o kojim aferama, ne vidimo zakonodavni epilog iti jedne od tih afera, dakle nisu mu dokazane nikakve tvrdnje, međutim sam članak to jednostavno apriorno gura i apriorno tvrdi. Činjenica da je unatoč optužbama obnašao visoke političke funkcije govori puno o tadašnjem ustrojstvu Republike Hrvatske, o nedodirljivosti političke elite, a time i rizičnosti navedene izvedbe na Cvjetnom trgu. To je naime komentar koji se zaista nalazi u ovome tekstu, jel? Dakle, koji apostrofira činjenicu da je sama Republika Hrvatska de facto kriminalna tvorevina koju vode hrpa eto kriminalaca, a tim još gore i zapravo silovatelja. Treba nešto reći o toj grupi Lecheval, koja je zapravo neformalna grupa, afirmirala se kroz djelovanje 90. godina 20. stoljeća, a njezinu jezgru činili su Boris Čeko, Srđan Šarić i Oliver Frljić, dok su ostali članovi, dakle, se pridruživali i razdruživali ovisno o izvedbama. Skupina je bila inspirirana izvedbenim praksama 60. godina i isticala je etiku iznad estetike, navodno propitujući stare i kreirajući nove parametre izvedbi. Dakle, potpuno je nejasno što to etičko oni dakle, postavljaju iznad estetike. Performansi su im se često odvijali na ulici, mahom bez prijave policiji, što je davalo dozu rizika. Dakle, tu također vidimo apsurd cijelog teksta, cijelog napisanog teksta, s obzirom da postoji zakon za, dakle, kako za one svirače na ulici, da u biti traže dozvolu policije za izvedbu određenih akcija. Jel? Dakle, ona je univerzalna i ne odnosi se samo na ovu umjetničku grupu, gdje je naravno da isti je rizik za umjetničke izvođače koji nemaju policijsku dozvolu za izvođenje svog performansa, kao i za pojedince koji recimo prose na istom tom području. Ja? Tematski njihove izvedbe se bave političkim, kako sami navode, dakle, političkim, socijalnim i kulturnim fenomenima, odnosno stereotipima, kao što su diskriminacija, šovinizam, nacionalizam, patriotizam, zanimljivo srbofizam, to je recimo pojam koji i tvorenica koju su sami stvorili, nacionalna svijest, hrvatstvo, minimalna tolerancija, problem manjina, kulturna inflacija, klasne razlike i tako dalje. Dakle, sve u svemu, sama grupa, jel, možemo reći da se u jednoj, da tako kažemo, da se u jednoj iznimnoj situaciji pokušala afirmirati na hrvatskoj kulturnoj sceni, međutim, možemo isto tako reći i da je društvo vrlo brzo prepoznalo, dakle, klasičnu političku agitaciju kroz ovaj, kroz takozvano umjetničko djelovanje, jer je pozadina svih ovih djelovanja, performans djelovanja, u biti imala svoju političku motivaciju. Ono što je tu važno, dakle, što sam rekla, da treba spomenuti dvojicu suvremenika koji su svoje statuse stekli u biti danas sa, upravo kroz politički performans. Jedan od njih je Dario Juričan iz Zagreba koji ima formalno akademsko strukovno obrazovanje, naime on je hrvatski redatelj, filmski producent, scenarist i po najnovijem datumu i političar. Znamo da je jedna od njegovih performans akcija koja je bila medijski izuzetno popraćena, bilo mijenjanje njegovog imena
u Milan Bandić. Najpoznatiji filmovi koje je snimio, možda je najpoznatiji zapravo film Gazda o Ivici Todoriću, za kojeg znamo da je dan danas u fokusu političke javnosti. Zatim je snimio film Gazda Čerak Miroslava, kao jednom od protagonista politika i privatizacije 90-ih godina, čime dakle svoj tematski fokus smjerava i iznimno na politiku. I najnoviji film Kumek o Milanu Bandiću, gdje je on očito izabrao tri relevantne političke osobe za iskazivanje zapravo svojih, za iskazivanje svoga djelovanja. Diplomirao je komparativnu književnost i germanistiku na Filozofskom fakultetu i film na, u Londonu. Sebe smatra neovisnim filmskim redateljem i član je filmskog inkubatora. Zanimljivo, uz film Gazda izdao je i samu knjigu istoimenog naziva, što je zahtijevalo određenu financijsku konstrukciju. Da tako kažemo, političku kritiku, on je ironičan, on je satiričan, ali vidimo jedan oblik, kako bih rekla, inteligentnog aktivizma i djelovanja koja ne ide baš do te razine u subverziju, iako ima jasnu političku podlogu. Objavio je da će se kandidirati i na hrvatskim predsjedničkim izborima, što je zaista i pokušao. Čak je osvojio respektabilan broj samih glasova. Međutim, u tom smislu, kakva je bila njegova kampanja, politička kampanja? Dakle, njegova politička kampanja se kroz svih ovih par godina njegove aktivne pojavnosti u politici, dakle tih zadnjih 5 godina, veže kroz aktivizam, odnosno kroz performance, gdje on koristi, dakle, originalno umjetničku formu da bi ukazao na neke političke stvarnosti, barem prema njemu. Naime, recimo, izveo je akciju ispred sjedišta HDZ-a koja se zove Pratite trag novca, gdje je govorio o prikrivenom vlasništvu radijskih postaja i Vijeću za elektroničke medije, nezadovoljan jer je Vijeće za elektroničke medije koncesiju za frekvenciju Radija 101, koje sjetimo se u 90-ima bio također jedan ogroman kamen spoticanja, dodijelio tvrtki Top Radio. Tijekom performansa upozorio je na to da je riječ o udruženoj organizaciji i prikrivenom vlasništvu nad radijskim postajama, te da je to udružena organizacija koja ne radi dobro, te da joj je dakle, pravi organizator i stvaratelj Miroslav Kutle, koji je, to svakako navodi, bio jedan od osnivača HDZ-a, te da su tu medijsku grupaciju vodili Ninoslav Pavić i Vinko Grubišić, također krajem 90-ih. On donosi cijelu genezu zapravo u tom svom performansu, te pretvorbe vezane za radio postaje, gdje navodi kako nakon promjene vlasti 2000. godine ortački ugovori isplivavaju van, te dolazi do u biti kriminalnih obrada. Nažalost, sud je odlučio da tu nema elemenata kaznene odgovornosti, pa su dakle svi ovi navedeni pušteni, gdje je vlasništvo nad radiopostajom bilo i dalje prikriveno. Dakle, objašnjava se i cijeli splet kako je Kutle u biti pobjegao u BiH, te tko su osobe koje dakle rukovode cijelim procesom iz BiH. Također je performance ispred sjedišta podružnice stranke Milana Bandića, kada je tema bila Zagrebački holding, gdje je izjavio: Milane, ja i dalje čekam da mi ti i Pajdo Plenković predate holding. Strpljiv sam kao osoba, ali red se mora znati. Dakle, aludirajući na
očito nelegalne poslove Milana Bandića, koje je prema njemu, za koje je znao i sam premijer Plenković. Dakle, etiketira tu i Jelenu Pavić Vukićević, a i Milanu Runjić, za koju kaže da mu intelektualno cvrkuće. Dakle, u tom smislu vidimo da je njegov fokus na politiku, da on ima dobru pripremu, dakle ima kvalitetne podatke s kojima barata tijekom tih performansa, ali ono što je vrlo zanimljivo je činjenica da on u biti u tim performansima ima jako široku medijsku potporu. Dakle, on izvede neki performans koji je, dakle, politički performans i to u pravilu bude glavna objava i glavna vijest na svim takozvanim mainstream portalima. Ja? Svakako još za kraj bih spomenula Tomislava Tomaševića, koji je jedan od vođa lokalne političke stranke Zagreb je naš i onda naravno šire hrvatske stranke Možemo. Izabran je prvotno 2017. u gradskoj skupštini kao kandidat upravo stranke Zagreb je naš, dok je 2020. ispred stranke Možemo izabran u Hrvatski sabor i 2021. za gradonačelnika Zagreba. Zanimljivo je, u opisu njegove biografije eksplicitno je navedeno, što zapravo ne vidimo ni u čijoj drugoj biografiji, dakle tko su čiji baka i djed, međutim kod njega je to navedeno, da su mu baka i djed po ocu bili bosanski Hrvati iz Vidovica kod Orašja, a da mu je stric katolički svećenik i istaknuti član biskupske konferencije BiH. Diplomirao je na Fakultetu političkih znanosti te završio poslijediplomski studij okolišta i razvoja na sveučilištu Cambridge. Jel, u tom smislu tu se sad vraćamo na onaj aktivizam zelenih za koji smo već vidjeli da je postojao u određenim umjetničkim sferama. Dakle, pridružio se sa 16 godina zelenoj akciji nevladinoj udruzi za zaštitu okoliša te je postao predsjednikom mreže mladih Hrvatske. Vodio je prosvjede protiv izgradnje trgovačkog centra na trgu Petra Preradovića s podzemnom garažom u Varšavskoj ulici u sklopu inicijative Pravo za grad, koja ga je zapravo politički afirmirala. Vrlo rado se spominje kako su mnogi prosvjednici tada uhićeni, između ostalog i sam Tomašević i njegov otac. Bio je glavni protivnik gradonačelnika Milana Bandića, gdje se suprotstavljao tom modelu, kako je nazvao, izvlačenja novca iz džepova poreznih dužnika. U tom smislu, dakle, izveo je nekoliko performansa, jedan od možda najpoznatijih bio je na trgu Bana Jelačića, kada je razvio, dakle, na jednoj od zgrada na samom trgu taj veliki transparent s natpisom "Totalna prevara", aludirajući na sve ono što radi sam Milan Bandić, gdje je bila riječ, dakle, o jednom obliku političkog aktivizma. Također, sudjelovao je u izvedbi performansa, prosvjednog performansa ispred zgrade Ministarstva zaštite i okoliša, kada su ispred tog ministarstva u sklopu te zelene akcije izložili 50 ambalaža od boja i lakova, za što su zapravo dobili i tužbu da su naravno odlagali opasan otpad na sam okoliš, što je sam Tomašević interpretirao kao u biti loš politički potez, jer su mogli dobiti veliku kaznu koju je u biti Marina Matulović-Dropulić tada okarakterizirala također sa strane službene politike kao pogrešno. Dakle, u tom smislu jasno je vidljivo da je djelovanje pojedinaca koji nemaju formalno strukovno i akademsko obrazovanje u domeni tog takozvanog umjetničkog performansa ograničeno zaista na njih same. Svi oni ostali koji pokušavaju, dakle, djelovati umjetnički kroz performans, u biti
A ako nemaju ove zadovoljene elemente i ako ne zadovoljavaju tu, da tako kažemo, strukovnu bazu, oni se pretvore kad tad u biti političke protagoniste i u političke aktiviste. Evo ga, toliko od mene za danas.